Poštovani gledalci, razgovaramo sa uzoritim kardinalom Vinkom Puljićem. Gospodine Puljić, je li taj problem izražen u svim vjerama kada ste na Međureligijskom vijeću, da li isto pričaju i svećenici iz pravoslavne crkve i islamske imami iz islamske zajednice? Mi svjesno ne želimo ovaj problem unijeti u Međureligijsko vijeće, jer to je obaveza administracije. Administracija mora riješiti, odnosno zakon državni, vjersku slobodu i vjerska prava. Nećemo mi u Međureligijskom vijeću, mi tražimo put dijaloga i suradnje. A to što treba država uraditi, to ne možemo mi preuzeti. I svjesno smo izbjegli da nam ne natovare još i taj problem. A budite ljubazni pa mi onda recite, mada je ovo pitanje u neku ruku za političare. Gdje je danas mjesto vjere u ovakvoj sekularnoj državi kakva je Bosna i Hercegovina? Pa mislim da sekularna država treba biti država koja demokratskim načelima se ravna. A demokratska načela nisu ispravna ako ne poštuju slobodu vjere. A sloboda vjere je sastavni dio društva. I društvo ako želi biti zdravo mora poštivati da mi postojimo. Da postoji u toj državi ljudi koji vjeruju, koji imaju način vjerovanja različit. I to treba jednostavno usvojiti. Međutim, ne poštuje ova država ni sebe. Još oni nisu donijeli državne zakone koji su praznici državni. Pa kako će onda priznati i vjerske praznike? Dakle, ovdje u ovoj državi nedostaje suglasnosti da zakon donese se u kojoj će državni zakon vrijediti za sve ljude. I tako zapravo, otkad je na tapeti zakon o vjerskim praznicima ili blagdanima, nikako da on dođe na red, jer nikako se ne mogu dogovoriti. Mi smo se u Međureligijskom vijeću dogovorili da svaka zajednica izabere 5 dana koje će država priznati plaćene, a ne radne. I mi smo katolici i pravoslavni muslimani lako se dogovorili, i Jevreji. Međutim, to nije prošlo još u zakon. Tako da zapravo mjesto vjere, ma ja bih rekao vrlo onako iskreno iz ljubavi prema ovoj zemlji koju volim, u kojoj sam nikao, u kojoj sam toliko žrtve podnio. Ovo društvo treba obnovu moralnu. A kako? Gdje počinje? I sad to počinje prvo u odgoju savjesti. Ljudske savjesti u obitelji, u školi, a onda i u javnom mnijenju. Jer što vlada javnom mnijenju? Javno mnijenje vlada, imaš li vezu kakvu da ja frajer? Nema je li to pravedno, je li to pošteno? Ne, imaš li vezu. I kako sad to onda? I sam, kad sam u neprilici, pa tražim nekog ko će mi pomoći da to dobije. Taj da zapravo mi smo izvrnuli redoslijed vrednovanja. Ljudska prava ni izdaleka nisu zaživjela u našem zakonu. Malo je interesantno, čini mi se da sam nekad, obzirom da se jako dugo znamo i dugo radimo ove fine razgovore, prihvatam i svoju odgovornost kao čovjeka koji se bavi ovim poslom, ali meni je malo interesantno to da mi na vas, vjerske službenike, obratimo samo pažnju kad su veliki, svi sveci Božji, što bi se reklo. To je, ne znam, Božić jedan drugi, Uskrs jedan drugi, Bajram, i nema više priče. Ni vaše, a ni vjere. Pa mislim da... Ne govorim o vjerskom programu koji može biti ovakav, onakav, to je sad... Mislim, nisu vjerski programi, evo recimo uzmite jednu stvar. Koja je ta medijska kuća pozvala nas, sve četvorcu vjerskih lidera? Izgleda da niste interesantni. Nismo interesantni, jer to nije zanimljivo. Popričati o vjerskim temama. Jer da smo se nas četvorca potukli, ne bi bilo ni jedne medijske kuće da to ne bi prenijela. Ali to što se mi slažemo, to nije interesantno. Međutim, potrebno bi bilo pojedina pitanja da o tome razgovaramo javno. Prije nego što u parlament ode. Pitanja
koje su od bitne važnosti za ljude, za život međuljudski. Kad bi mi, nisam ja mjerodovan za sva pitanja, imamo mi stručnjaka, naravno, pa pozvat stručnjake, teologe, neka oni pričaju o tome. Međutim, često se puta o vjeri folklorno razgovara. To nije bit vjere. To su vanjske, površinske stvari. Popratne pojave. Da, da. Zato je potrebno stvoriti ozračje u javnosti da se razgovaraju o bitnim temama. Uzoriti, vas je imenovao kardinalom pokojni Ivan Pavao II. A sada svet. Sada svet, da. Obzirom da je, čini mi se, poslije njega još koliko je papa bilo? Tri, jel? Papa je bio Benedikt XVI. Da. I papa Franjo. Dva, tri s njim. Da. U oba sam bio u konklavama. Da, to znam. Upravo zato me interesi, obzirom da je Ivan Pavo, papa Pavle II. Svetac, on je tako se činio svim ljudima dobre volje, on je mnogo pomogao da se Vatikan otvori svijetu i svijetu. Kakav je vaš stav o tome? Pa, mislim... Jeste li vezani za tog sveca, a bili ste u prilici da vas on imenuje kardinalom i da s njim, da ga dotaknete? Vi ste dotakli sveca? Prvo, on je mene imenovao i posvetio biskupom. 6. siječnja 1991. položio je na mene ruke da postane biskup. I od tada smo jako bili vezani, posebno za vrijeme rata. Nikad neću zaboraviti njegovo očinsko pismo kad mi je rekao, kad sam na vas stavljao pastirski križ, nisam znao da će biti tako težak. Dakle, s njime sam, ja duboko cijenim njegovu tu širinu pastirsku, njegovu antropologiju koju je on posebno zastupao, i marologiju i antropologiju, te dvije stvari posebno cijenim kod njega, ali ne možemo ni zaobići ni Benedikta XVI. Koji je sigurno i jest najjači teolog u svijetu. I ono što je mene zadivilo kad je bio s nama u kardinalskom zboru, kao kardinal, kad je on govorio, to je bio takav tajac, njega se slušalo. Jer njegova izlaganja su tako jasna, tako bliska, a tako duboka. I danas, kogod čita njegove knjige, evo, meni su rekli sa sveučilišta pravoslavne teologije da njegove knjige redovno čitaju jer su tako duboke i jasne. A onda papa Franjo je krenuo s jednom socijalnom linijom. Otvorio svijet upravo zauzimaju se za malog čovjeka i ukazujući na te perfidije koje su uvukle u javno mijenje. To svi rade, pa velim ja, papa ne da, želi da crkva bude što čistija, što evanđelskija. Jasno, dokle god je čovjeka pokvarljiva je roba, pa i u crkvi. Skoro je papa Franjo preletio zračni prostor Bosne i Hercegovine i uredno se javio predsjedništvo. To je redovno. To je jedna takozvana redovna praksa pape kad prelijeće jednu zemlju da pošalje predsjedništvu svoju poruku. Papa nije ušao u te intrige unutar naše zemlje. Papa gleda na zemlju u kojoj je katolička crkva i on želi da uređenje te zemlje bude što pravednije, u kojoj će crkva imati svoje mjesto. E sad, ovo vas nikad nisam pitao, ali meni je to interesantno i zbog gledatelja koji nas večeras gledaju. Da li ste vi bili u prilici da upoznate vladiku Pavla? I tekako. Patrijarha Pavla. Da, patrijarha Pavla. Patrijarha Pavla. A svi su oni vladike, nisam pogriješio. Da. Da. Bio sam nekoliko puta. Čim sam postao nadbiskup, bilo je ekumensko jedno susretanje u Slavonskom Brodu. Tad sam ga prvi puta susreo. Predsjedao je sluga Božji Kuharić.
tom sastanku u ime katolika, ja sam bio u ime katolika Bosne i Hercegovine, onda smo više navrata bili susreta, onda sam napravio nekoliko osobnih posjeta i pred samu smrt sam ga posjetio u bolnici, vojnoj bolnici. Posjetio je tada, nije primao stranka, ali mene je primio i sa mnom je vrlo lijepo nekoliko riječi pregovorio. Kakav je dojam na vas ostavio patrijarh Pavle? Pa, on, ću reći, on je stvarno davao jednog velikog asketu, jednog duhovnog čovjeka. Ne komentiram njegove izjave, naravno, ne govorim njega čovjeka. Kao čovjeka, tada je za mene bio zaista veliki isposnik i duhovni. I on je, kad je sa mnom razgovarao, dok sam duhovno razgovarao, cvjetao je. Mm-hmm. Ja sam li dotinio politiku za drijevove. Da, pametan čovjek bio. Tako da nisam nikad snimao politici. Da, da, ja da, stare se, dane razgovarao. Da se naučiti, evo, znači, ne dirajte politiku, izgleda je to kod nas osnovno pravilo na Balkanu. A ne morate mi odgovoriti, ali ovi danas su bili izbori u Hrvatskoj za predsjednika Hrvatske. Kako vi na to gledate? Mislim da je to demokratski put. Uh-huh. I demokracija ima svoje zakone. Biranje, ljudi biraju, nekoga nagrade, nekog kazne. To je zapravo sastavni dio demokracije. I ja poštujem to što je narod rekao. Tako da ja nemam tu posebnih komentara. A što se kod nas to doživljava kao, ne znam, da se bira papa, a ne predsjednik Dobro, to je sve Hrvatske. U ovome ozračju politizacije. Sve je ispolitizirano. Nemamo pametnijih tema, pa ajmo samo to odgovoriti. Međutim, treba narod znati da treba svoju dužnost izvršiti. Mm-hmm. To je osnovna dužnost. Mi nismo još razumjeli što znači izgraditi demokraciju. Kaže jedan sociolog, psiholog, sinoć, da to nije dužnost, nego je to pravo dobiveno zakonom države. To je gospodin Milanović isto rekao. Međutim, ne samo da je to pravo, to je i dužnost. Mm-hmm. Ja sam socijalno biće. Mm-hmm. Pravo da dam svoj glas, a i dužnost da sudjelujem u izgradnji društva. Mm-hmm. Ja ne mogu prati ruke. Ja sam dio ovog društva, tako kad meni neko kaže da se ne trebam petljati, ja sam sin ove zemlje. Mm-hmm. I ne mogu se ne petljati jer im je stalo kako će ova država biti. Tako i svaki građanin treba osjetiti da je dio društva i treba ga svjesno izgrađivati. Treba učiti mlade, a i svi osjetiti obavezu da izgrađujemo društvo. Mm. Uzreći ovih dana, a ne samo ovih dana, nego dugo se već čuje žalba biskupa Komarice na stanje katoličke crkve i katolika u Republici Srpskoj. Hoćete to malo pojasniti, kako to riješiti? Evo, ako mogu pridonijeti bilo čemu, barem vašom riječi u ovoj emisiji, da kažete o čemu se radi. Naime, u Franjo de facto bolno doživljava i sam to. Boživljavam sam, možda ne idem tim riječnikom. Naime, ne možemo mi biti hladnokrvni što polovica katolika nema u Bosni i Hercegovini. Mm-hmm. I kao da nije niko kriv. Mi nećemo reći ko je kriv, ali moramo reći nema nas. Međutim, analiza treba napraviti što, zašto je došlo do toga da nas nema. Mm-hmm. Pogotovo sam svjedok kako se to razvijalo. Pogotovo svjedok sam kako je bio povratak i kako je teško išao. I svjedok sam koliko je uloženo za povratak Hrvata. Ja sam do podatke imao svega 2% od sredstava koje su ulagali za povratak došlo je za Hrvata. I tako da zapravo ima puno odgovornosti što nas je nestalo. Neću jednu stranu kriviti. Odgovornost nose od moćnici svijeta do lokalni političari. Da, upravo, evo, sad ste u neku ruku dali definiciju, upravo da vam kažem, da ne budete kontradiktorni, jer ste u prvom dijelu emisije govorili
moćnici svijeta i svi ti koji su radili ovdje što su radili, ali evo, vi konstatujete stanje. Da. Kako ga popraviti? Pa, ne možemo mi naviti dobru volju. Mm-hmm. Moramo i stvoriti dobru mm-hmm. volju. A mislite moramo da postoji? Stvoriti pravedno društvo mm-hmm. u kojem će svi biti građani jednakopravni. Mm-hmm. I da budemo svi jednaki pred zakonom. I omogućiti da svatko ima pravo na svoju imovinu, da pravo na rad, pravo mm-hmm. na školovanje u svom identitetu. Evo, na sva usta se, to Bože, plaču kako u jednom krovom dvije škole. Kad smo im predlagali, to je pomoćni biskup Sudar, predlagao OSS-u ili OSS-u, kako je mm-hmm. doći, da stvorimo udžbenike na tri jezika i da djeca uzimu udžbenike i da uče iz toga, oni nisu dali. E sad, žele ljude prisiliti da nasilno idu u asimilaciju, a to ljudi neće. Mm-hmm. I skoro bi rekao, pravo je. Tako da zapravo treba stvoriti takvo društvo u kojem će svaki građanin moći biti ono što je, da se osjeća kod kuće. Jeste li pokušavali taj problem riješiti sa vlastima Republike Srpske, jer to se rješava u Banja Luci isto kao što se neke stvari rješavaju u Sarajevu. Znam da imate problema i ovdje da ste imali. Ili da okrenemo svu priču, neko drugi ima problem u Hercegovini, neka druga vjeroispovijest. Točno. I tako dalje. Točno. Ja ne tražim privilegije. Mm-hmm. Sve ono što tražim za svoje, tražim da se prizna i drugima. Mm-hmm. I ako ja tražim, a sam sam ja doživio vrlo bolnih reakcija i kod tih predstavnika, međunarodnih i lokalnih, mm-hmm. recimo, kad je u pitanju imovina privatna, tamo ljudi sjeku privatnu imovinu, recimo u Devenskom kraju, mm-hmm. i prodaju i zarađuju na račun privatne imovine. Kad sam ja to policiji prijavio, kaže, recite mi koji su to? Mm-hmm. Pa nemoj me praviti budalom, tvoja je dužnost da naš koji je, a ne da ja idem tebi. Mm-hmm. I tako da, ili kad sam prijavljivao među narodnoj zajednici, pa kaže, kad znate koji su, što ne rješavate. Tako da zapravo doživio sam vrlo uvredljive stvari. Mm-hmm. Ili recimo ovaj predstavnik OSS-a koji je znao reći, pa vas, vi nemate pravo u Drvaru praviti crkvu. I tako dalje. Tako da zapravo mi smo doživjeli puno uvreda, mm-hmm. o kojima puno ne pričamo jer to ne koristi priča. Nego potrebno je stvarati pozitivno ozračje, idemo ispravljati krivu Drinu. Mm-hmm. Evo, pred kraj nekako razgovora, obzirom da smo ga i počeli nekako sa Božićem. Vratit ćemo se još Božiću, naravno, jer očekujemo i vašu čestitku za Božić, ali interesujem, počeli smo s vašim godinama. Koliko u vama još ima snage, želje da, ja bih volio da doživite duboku starost. Samo Bog zna dokad ćete, jel? Ali koliko vam ima želje i snage, da, jer vi ste prošli vrlo turbulentno period od rata na ovam, vi ste bili ovdje u ratu, imali ste rat poslije rata i tako dalje. Pa znate, ja ne bih htio preuzetan biti. Mm-hmm. U crkvenom zakonu svaki biskup kad navrši 75 godina dužan je dati na raspolaganje svoj mandat papi. Mm-hmm. I svaki biskup nakon 75 godina piše Svetom Ocu, evo ja sam sada vama na raspolaganju. Sad papa odlučuje da li će produžiti ili će ga mm-hmm. smijeniti. U ovom slučaju, ja da bi imao snage, ja ne krijem. Mene drži moja molitva. Mm-hmm. Dokle budem molio i fizičke snage me nosile, ja sam spreman. Nemam nimalo suzdržanosti. I obilaziti, hrabriti i propovijedati. Međutim, ako me Bog uzdrži do rujna, u rujnu ću napisati papu pismo, evo me na raspolaganju sam. Ako papa odluče da ja ostanem, ja sam spreman dok me zdravlje služi. A možemo li se dogovoriti, ako vas razriješi, ja ne bih to volio, da i tada napravimo jedan fini razgovor? Ako budem pri pameti, može. Vi ćete.
Ja ne želim u ovoj emisiji da govorim poslije vas. Zato ću ja emisiju odjaviti, a vi ćete poslati poruku našim vjernicima za Božić. Poštovani gledalci, bio ovo uzoriti kardinal Vinko Puljić. Sretni vam svi blagdani, Božić koji je danas, pa svi koji idu, a mi se vidimo u sljedećoj godini, nadam se da će biti bolja nego ova. Hvala. Pa evo, hvala lijepo na toj mogućnosti. U prvom redu vama, dragi katolici, koji slavite božićne dane, želim da vam budu čestiti. Kad mi kažemo čestit Božić, to znači da imate čest, udio u otajstvu rođenja Isusa Hrista, u toj Božoj ljubavi koja se očitovala u rođenju Isusa Hrista. Neka vam mali Isus donese radost i mira u srcu. A onda neka ta ljubav uzraste u našim obiteljima, a onda neka ta ljubav uzraste u našem životu s drugima i drugačijima. Na poseban način želim da svi ljudi s kojima živimo podijele radost našu, jer radost podijeljena je umnožena. I zato želim da svi urastemo u toj božićnoj radosti i da u novu godinu uđemo. Ona će biti bolja ako s Bogom budemo surađivali. Pa zato neka vam je blagoslovljena.